Dobar večer i dobrodošli u kviz Ko želi biti milijunti branitelji. Da, zašto bi bili milijunaš kad možete biti branitelji? 24 godine nakon rata najdalje što smo došli je 500.000 branitelja. Ali dalje idemo ka tom milijuntom branitelju jer svaki dan se u hrvatskim rodilištima rađaju novi branitelji. Iz prošle emisije s nama je Jan Štih iz Zagreba koji je bio najbolji u igri najbržeg prokazivanja prstom Srbina u publici. Te došao do 64.000 branitelja. Dobro večer opet, Jan, vidim stil odjevanje, dalje nije jača strana, ha? Da, dobro večer, Made in China, Tarik Filipović. Tarik bi te mogao tužiti za kršenje copyrighta. Ha, vidim i dalje ste nabrijani, Jane. Priznajem, Hrvat sam. A u redu, Jane, idemo onda dalje sa pitanjima. Ne zaboravite da imate još džokere Zovi ministra obrane, džoker Pitaj koordinaciju braniteljskih udruga i džoker 1/4, 3/4. Jeste spremni, Jan? Za dom. Umjesto doma, evo pitanje za 125.000 branitelja. Koji ministar hrvatskih branitelja imao najkraći mandat u povijesti Hrvatske? A. Tomislav Medved, B. Fred Matić, C. Mijo Crnoja ili D. Šta te boli kurac, smeće srbočetničko, on je branio Hrvatsku. Na što vas vuče? Ne znam, ne pratim toliko politiku. Ali trebalo bi znati nešto o ministrima koji vam ono, daju status branitelja, isplaćuju mirovine i tako to sve. Da, ne, stvarno, ne. Ne znam, mislim, uzet ću Joker 1/4, 3/4. Ok, evo da vidimo. Joker 1/4, 3/4 koji ostavlja samo jedan točan odgovor. Aha. Da. Mislim da ću reći D, moj konačan odgovor. Jan, to je vaš konačan odgovor. Što te boli kurac, smeće srbočetničko, on je branio Hrvatsku. I to je točan odgovor! Uf, ovo je bilo gusto. Da, iako mislim, Joker mi uopće nije puno pomogao, to sam lupio samo, kao kad ne znaš stisni D. A bome, dobro ste lupili, jer 125.000 branitelja je tu, idemo na 250.000 branitelja, može Jan? Ne jugo kurikulumu doktora Borisa Jokića. Slažem se, evo pitanje. Kako se za vrijeme i nakon akcije Oluja moglo se očuvati neku srpsku kuću od paleža? A. Grafitom Hrvat zauzeto, B. Poštivanjem ratnih prava, običaja međunarodnih konvencija, C. Dobro organiziranom linijom zapovijedanja od zapovjedništva do vojnika na terenu, ili D. Pravodobnom akcijom MUP-a i DORH-a. Ovo znam. A da? Da, znam da sam negdje vidio ovaj grafit na nekoj fotografiji. A niste na fotografiji vidjeli možda pravodobnu reakciju DORH-a i MUP-a nakon Oluje? A, Hrvat zauzeto, moj konačan odgovor. Previše ste samouvjereni, Jane. Ovako brz odgovor samo na temelju sjećanja na neku fotografiju. Ali sjećanje vam je dobro, Jane, a grafitom Hrvat zauzeto je točan odgovor. Dobro, Jane, sad kad ste na 250.000 branitelja, lakše se diše, recite nam malo još nešto o sebi. Vi ste rođeni 1998. pa kad ste odlučili da želite biti hrvatski branitelj? Kad sam sa 17 godina završio srednju školu, onda sam skužio da u biti ima jedna jedina stvar koju mrzim više od Srba. A to je? To je posao, rad. Mrzim radit. Bilo šta. Aha, pa vam se postati braniteljem učinilo kao dobra životna prilika s obzirom na vaše afinitete. Da, ma moj hobi je inače odlazak u kladionicu, a sad nemam novaca za to. Što je sramota za ovu državu da jedan branitelj to nema i sad sam ovdje da sredimo taj status i primanja za kladionicu. Zato ste i došli k nama, Jane, pa hajdemo sad na pitanje za 250.000 branitelja. Hoćemo, Jane? Bruna, Zlatko i Željko, neovisni za Hrvatsku. Na kojem visokom vojnom učilištu su se usavršavali mnogi časnici Hrvatske vojske nakon Domovinskog rata, među ostalim i aktualni ministar obrane? A. West Point, B. George Washington Military School, C. US Army War College ili D. Pearl Harbor? Ovo je teško pitanje. Da je lako, bio bi branitelj svatko.
stvarno ne znam koji bi odgovor mogao biti. Ajde da ne duljem, uzet ćemo Joker, zovi ministra obrane. U redu, zovemo Damira Krstičevića, velikog vojskovođu, još većeg govornika. Halo Damire, da li se čujemo? Ovdje kvist, ko želi biti milijunti branitelj? S vama se mogu natjecati. Znam da možete, ministre, ali s nama je ovdje Jan, vaš budući suborac i potencijalni milijunti branitelj. I Jan treba vašu pomoć. Dobra večer, Damire, Jan pri telefonu. Ko? Jan, Damire, Jan, dobro, pusti. Reci mi, na kojem visokom vojnom učilištu su se usavršavali mnogi časnici Hrvatske vojske nakon Domovinskog rata? Pod A, West Point, pod B, George Washington Military School, pod C, US Army War College, pod... US Army War College. Joj, pa da, ti si bio tam. Daj, kak je bilo tam? Od jutra do sutra sam naporno radio. Učio do boli. Za sebe, za Hrvatsku. A, nažalost, isteklo je vrijeme, a... Baš je bilo lijepo slušati priče o ratničkoj požrtvovnosti čovjeka koji je žrtvovao i mnoge državne kune za prosperitet svoje firme u kojoj je nekad radio. Neka je vječna slava i hvala svim tim izginulim kunama. Nikad ih nećemo zaboraviti, Damire. A vi, Jane, jel imate svoj konačan odgovor? Da, poslušat ću Jokera i reću moj konačan odgovor je US Army War College. C, US Army War College. Sada ste to onako izreći možda kao ministar. US Army War College. Točno, Jane, US Army War College i 500.000 branitelja je tu, kao što već i je. Bravo, Jane, a bravo i našem ministru Krstičeviću, stvarno je najbolji Joker. A dobro, sad meni je ipak malo Joaquin Phoenix bolji, ali... E sad, ko je veći luđak, to je već... To je odlično pitanje za jednu od idućih emisija. A mi, Jane, idemo sada otvoriti pitanje za milijuntog branitelja. Napeto. Maksimalna koncentracija. Max Portal HR. Ok, šta vam to znači cijelu emisiju? Reklamiram ekstremno desničarske sajtove i Facebook grupe. Aha. Ide pitanje. Za koga ćete kao branitelj glasati na predstojećim predsjedničkim izborima? A. Za Kolindu Grabar-Kitarović. B. Za doktora Antu Pavlovića. C. Za doktora Miroslava Škoru. Ili D. Za magistra Antu Đapića. Samo polako. Znate da imate još jedan Joker. Pitate koordinaciju braniteljskih udruga. Da, gledam sad, znači Kolinda, kajropraktik, Škoro, Đapić. Ma, samo se jednom postaje milijunti branitelj, idemo taj Joker. U redu, molim koordinaciju braniteljskih udruga da odgovore na pitanje. Za koga ćete kao branitelj glasati na predstojećim predsjedničkim izborima? Pa da vidimo, 25% branitelja je za odgovor A, 25% za odgovor B, 25% za odgovor C i 25% za odgovor D. A velika korist od ovog. Još jedan klasičan dogovor između branitelja, oko kojeg su se dogovorili da se ne dogovore, i dobar razlog za nastanak još jedne braniteljske udruge koja će biti protiv ovakvog raspleta događanja. Ne mogu ovdje izabrati. Ostaću na 500.000 branitelja i moj konačan odgovor je da odustajem. Vaš odgovor je točan! To je točan odgovor, Jane, vi ste milijunti branitelj! Šta je točan odgovor? Odustajanje, to vas čini pravim braniteljem. Od sile koja je obranila ovu zemlju, postali ste nabiguzice nezainteresirane za ikakav daljnji prosperitet ove države, osim onoga koji se vas tiče. Kad je Hrvatska opljačkana u privatizaciji, pravi branitelji su jednostavno odustali od borbe protiv toga. Kad ih je lopina Sanader iskorištavao da dođe na vlast, odustali su od vlastitog dostojanstva. Kad se usred krize rezalo svima sve u ovom društvu, branitelji su odustajali od sudjelovanja u podjeli tereta, pa su se organizirali sa šatorima i plinskim bocama, ne bili opet pomogli HDZ-u da ih vrate na vlast, a sve kako bi od njih onda naplatili svoje odustajanje od daljnje pobune. Jer su koordinacije braniteljskih udruga podržali nastavnike i učitelje u njihovim štrajkaškim nastojanjima? Naravno da ne. Valjda nikad nitko u povijesti nije jedno odustajanje tako dobro honorirao kao HDZ braniteljsko odustajanje od svih nas. Zato čestitam, Jane. Jel gotov monolog? Ne.
A vi, dragi gledatelji, budite s nama u idućoj sezoni ovog popularnog kviza koji će se zvati Tko želi biti 2 milijuntni branitelj? Laku noć! Gotov monolog.